Svi smo mi jedno. Ljudi su međusobno povezani nevidljivim silama. Ja se ne bavim proricanjem, nisam gatara, ne proričem ljudima sudbinu i nisam izumitelj. Ja otkrivam. Ja sam otkrivač principa koji postoje. Najprije je bila energija, potom materija, a moj mozak je samo prijemnik. U svemiru postoji neka jezgra iz koje mi crpimo znanje, snagu i inspiraciju. Nisam prodru u tajne te jezgre, ali znam da ona postoji. Čovjek je rođen da radi, da trpi i da se bori. I ne žalim što su drugi pokrali moje ideje, žalim što nemaju svoje. Najvažniji produkt stvaralačkog uma je izum. Njegov je krajnji cilj ovladavanje uma prirodom i iskorištavanje njezinih sila za potrebe čovječanstva. Od svih sila trenja, ona koja najviše usporava ljudski napredak je neznanje. Onog dana kad znanost počne proučavati nefizikalne duhovne pojave, u 10 godina napredovati će više nego u ranijim stoljećima svoje povijesti. Ako ne znate kako, promatrajte pojave prirode. Ona će vam dati jasne odgovore i inspiraciju. Učio sam strane jezike, proučavao književnost i umjetnost. Proveo svoje najbolje godine u knjižnicama čitajući sve što bi mi došlo pod ruku i mislio sam kako sam uzalud trošio vrijeme. Ali ubrzo sam shvatio da je to bilo najbolje što sam ikada učinio. Boravim u hotelima. Imati vlastiti stan značilo bi vezati se emocijama za određeni prostor, a to odvlači pozornost i prisebnost od znanosti. Novac ne predstavlja toliku vrijednost kakvu je postavio čovjek prema njemu. Sav novac ja sam ulagao u izume s kojima sam omogućio nove pronalaske, omogućujući čovječanstvu lakši život. 3 su moguća rješenja za problem povećanja ljudske energije. Prehrana, mir, rad. Moramo osloboditi misli od ograničenja koja nameće prostor i vrijeme, ali i sačuvati glavne značajke. Ja nemam obitelj, samo želim nastaviti s radom, novac bi mi samo smetao. Pojedinac je prolazan, rase i narodi će doći i proći, ali čovjek ostaje. U tome leži duboka razlika između pojedinca i cjeline. Energija, to je ključni problem budućnosti. Pitanje života ili smrti. Sadašnji izvori energije su nepouzdani i truju naš planet. Možda preživimo to trovanje, ali doći će dan. Ja mogu svojim projektom osigurati energiju za sve potrebe, čistu energiju. Nije mi bila namjera, no zabilježio sam impulse iz svemira nepoznatog porijekla u pravilnim intervalima,
Možda nam oni odavno šalju poruke kojih mi nismo svjesni. Na današnji dan, 10. srpnja 1856. godine, rođen je prema mnogima najveći znanstveni svih vremena, čovjek koji je stvorio 20. stoljeće, Nikola Tesla.